Od kraja 15. stoljeća najveća atrakcija u Severinu na Kupi je kaštel kojem su prvi vlasnici bili Frankopani. Upravo on jedna je od lokacija na kojoj je sniman video spot za himnu Primorsko-goranske županije Zavičaj u tebi, koju je otpjevala Mija Negovetić. Jako mi je drago da sam imala čast i priliku biti Ana Katarina i u njenoj ulozi prepjevati himnu. Koliko je zahtjevno biti Ana Katarina? Zvijezdi. Pa nije zahtjevno, evo, stvarno nisam znala što očekivati kad sam vidjela cijeli ono scenarij, cijeli plan, ali uvijek prije nego što ne znam kakva je ekipa, nikad ne znam kako šta očekivati, jer i to ovisi o tome kako će se izgledati. Ako je ekipa super, naravno da i tebi super. Tako da, eto, imam sreće da je oboje odlično. Za potrebe video spota Mija je odglumila Anu Katarinu Frankopan, čija je ljubavna priča s Petrom Zrinskim, otkrivaju nam, jedna od najromantičnijih u hrvatskoj povijesti. Mi tu prikazujemo njihovu ljubav, njihov prvi susret i onaj trenutak kad ga je ugledala i kad je znala, iako je obećana sa vjerojatno vrlo malo godina, jer frankopanske su žene udavane kao djevojčice, bile su obećavane sa 5, 6, 9 godina zbog posjeda. Frankopani i Zrinski su se upravo tako spajali i dobivali ove ogromne posjede. Međutim, to je bila jedna sretna ljubav, jako su se voljeli i u našem spotu oni se susreću, odlaze na romantično jahanje, evo tu na primjer u Severinu na Kupi. Min princ na bijelom konju glumac je Petar Baljak. Za potrebe video spota morali su naučiti jahati. Jako, jako lijep osjećaj, mislim, i snagu koju se osjetio od njega, mislim, govorim sad kao da imam iskustva, a nemam, ali kažem, snagu koju on ima i to, mislim, živo biće, tako da je meni jako prekrasno sada. Kakav je osjećaj biti princ na bijelom konju u jednoj ovako sentimentalnoj priči? Jako je lijep osjećaj i pa evo, kao što ste rekli, mislim, to je ona mala bajka. Pa dobri su jahači, evo, za početnike super. Što najviše nedostaje danas ljudima kad sjednu na konja? Primijetili smo da često prigovarate za držanje. To je inače ono što nama fali. Znači, pravilno držanje, obično u životu, ili smo pogrbljeni ili malo nakrivljeni. Znači, na konju je nekako pravilo da bude rame, kuk, peta, odnosno uho, rame, lakat, kuk i peta, ta vertikala. Zove se Kika, jako je slatka. Voli i puno jesti. Voli puno jest. Ko ja isto. I evo, predobro, jako sam uzbuđena. Ne bi nikad čovjek rekao da voliš puno jesti. Da, ne bi, jer srećom ne hvata se, ali počet će, kad tad će počet sigurno. A onda neću više puno jesti. Koja ti je omiljena poslastica? Dobro pitanje. Jako volim kolače i slatko. Znači, slatko je da, problem. Da, slatko, torte, čokoladne. Kostime nadahnute Katarinu Frankopan kreirao je Juraj Zigman. Nisam nikad prije nosila njegove kostime, eto prvi put. I nemam riječi, ono, vanredno. Volite li se odjevati ekstravagantno? Pa prvi put da oblačim nešto ovako, ali za sad mi se jako sviđa jer pristajem i to mi je uvijek bitno da se meni sviđa ono što nosim. Spot je sniman na prelijepim lokacijama koje ujedinjuje kulturno-turistička ruta Putovima Frankopana. Koji je zapravo glavni cilj očuvanja ove prekrasne baštine i oživljavanje te iste baštine. Aranžman novi za ovaj spot napisao je Elvis Stanić i htjeli smo ih snimiti baš na svim lokacijama naše kulturno-turističke rute, a to je 20 kaštela utvrđenih gradova i sakralnih objekata. U biti nijedno mjesto na kojem ćemo snimati nisam vidjela do sad i jako mi je drago da ću imati priliku sve to doživjeti. Volim Starinsko inače i super je zapravo da uz posao možemo i imati neko lijepo iskustvo. Video spot za pjesmu Zavičaj u tebi završava vjenčanjem Ane Katarine Frankopan i Petra Zrinskog, a mi jedva čekamo vidjeti bajkovite prizore.